Mačak Pete. Zabavljam se u školskim cipelama. Napisao Eric Litwin. Ilustrirao James Dean. Evo nam Pita, ulicom se skita, nosi cipele crvene, na 4 noge krznene. Pete ide u školu i on pjeva ovu pjesmu. Zabavljam se u školskim cipelama. Zabavljam se u školskim cipelama. Zabavljam se u školskim cipelama. Pete sjedi u svojoj klupi kad njegova učiteljica kaže: Hajde, Pete, dole niz hodnik taj, u sobi gdje knjigama ne vidiš kraj. Gdje ide Pete? U biblioteku! Pete nikada prije nije bio u biblioteci. Da li se Pete brine? Naravno da ne. On nalazi svoju omiljenu knjigu i pjeva svoju omiljenu pjesmu. Ja čitam u školskim cipelama. Ja čitam u školskim cipelama. Ja čitam u školskim cipelama. Pogledajte Pita. Spreman je za jelo. U velikoj bučnoj sali gdje ima sto i sjedalo. Gdje je Pete? U kantini. U kantini može da bude glasno i prometno. Da li se Pete brine? Naravno da ne. Sjede sa svojim prijateljima i pjeva svoju pjesmu. Ja ručam u školskim cipelama. Ja ručam u školskim cipelama. Ja ručam u školskim cipelama. Pete i njegovi prijatelji igraju se napolju. Na zeletom travnatom polju imaju veliki tobogan i ljulju. Gdje je Pete? Na igralištu. Djeca trče u svakom pravcu. Da li se Pete brine? Naravno da ne. Plaza se i ljulja i pjeva svoju pjesmu. Igram se u školskim cipelama. Igram se u školskim cipelama. Igram se u školskim cipelama. Cijeli dan Pete pjeva svoju pjesmu. Pjevam u školskim cipelama. Ja bojim u školskim cipelama. Ja sabiram u školskim cipelama. Ja pišem u školskim cipelama. Kada se škola završi, Pete se vozi autobusom kući. Peteova mama ga pita: Šta si danas radio u školi? A Pete kaže: Zabavljao sam se u školskim cipelama. Zabavljao sam se u školskim cipelama.
Zabavljao sam se u školskim cipelama i sutra ću tako ponovo. Jer je sve u redu. Kraj. Hvala vam što ste čitali sa nama. Nemojte zaboraviti da kliknete like i subscribe kako biste mogli biti obavješteni kada objavimo nove priče. Ćao klinci!